Konče, gdje si? A gdje si, bebac? A? Jel, mali? Gdje si, lijepi? Ajmo. Konče. Dođi. Ovo je svijet put. Sad sam skroz zalutao, tamo bi trebala biti neka kozica gornja. Evo ovdje buke velike, vjetar je žvalio od prava. Nevjerovatno. Koliko tamo. Sad sam pao. Ovo je pravo nešto za glavnu točku. Nevjerovatno. Koliko je samo, evo ga opet. Nevjerovatno. Evo mojih kravica, čekaju da ih pozdravim. Evo mahanje kravicama. Tamo je put na koji trebam doći. Odozgo bih spust. Evo mi sad kraj vode. I sad će ovdje biti kroz neko blato. A onda gore cesta, na ovu. Dakle, kozica, prema kozici gornjoj uzbrdo. Dolje je riječica kozica, nju sam malo prije prešao, sad idemo gore uzbrdo. Prema krstu časno. Ali ima ići mnogo. Evo nas, ovo je negdje kozica gornja. Napušteno sve. Na duši ima krava.
kući nema nikoga. Evo, sve to pusto i srušeno. Konče, gdje si? Gdje si, bjevac? A? Jel, mali? Gdje si, lijepi? Ajmo. Konče. Dođi. Gdje si, a? Pratiš mi igrao bi se. Jel, mali? Jel, mali, a? Ajde, čujem glas. Ajde. Nećeš. Evo, prizori kao iz Mordora. Tu je jent. Evo mu nos. Dobar put. Nasut skoro. Evo ovdje je bilo manje. Sad je sve pusto. Zaraslo. Voćar propao. Evo sam tamo sve ostavio za sebe. I ono tamo brde u daljini. Odavne sam krenuo ono crno. Skroz daleko. Ovo je lokacija Kozica Gornja. Jedno napušteno imanje. Prirodno da je jedna porodica veća tu živjela na jedno 6-7 kućišta. Sve je golo napušteno. Sve je zaraslo. Evo nije željena opcija. Nadam se to odnosi na one dolje liticu. Tamo ima još jedan znak. Skinuti. A ovdje vidim su gazili. Kamionima, traktorom zapravo. Okay. Evo i sunca, ali nikako da iđem na pravu stazu. Guram bicikl sve vrijeme, a od oluje ili ledene kiše drveće svuda po putu.
Evo nas sad u Četirnarima. A ovo je jedna sasvim druga Manjača ovdje. Jako lijepo izgleda. Evo još blata. Kao da nije bilo dovoljno prošlu subotu. Dakle, na čitavom putu nijedno kolo, nijednog čovjeka. Šest sati, mrak pada, evo stižem do auta, ovdje pored jezera na Manjači i sad negdje na pivo. Hvala lijepo.